Vjera je povjerenje. Latinski je to fiducija. Njemci kažu vertrauen. Glauben, a povjerenje znači vertrauen. Mi kažemo također, osim povjerovati, povjerenje, uzdanje. Uzdaj se, sinko. Imaj povjerenja u mene. Ne boj se. Neće ti ništa zla se dogoditi. A onda broj četiri. Zanimljivo je da je vjera zapravo ulaženje u ono u što ja vjerujem. Gledajte, poštovani slušatelji, ako ja vjerujem da te cipele u šopingu, dakle u prodavaonici, meni odgovaraju, da će biti dobre, ja vjerujem, ja već vidim ono će meni odgovarati i kad bude kiša i snijeg i sunce, zato što vjerujem, ja njih uzimam, ja njih obuvam, dakle one postaju moje zato što vjerujem u to. Kad ja vjerujem da će meni jedan autobus dovesti na cilj, da će me dovesti večeras kući, onda ja ulazim u autobus. Ako ja ne vjerujem, ja neću ući u autobus. Shvatite dakle da je to strašno. Ako ja ne vjerujem da će me te cipele dobro štititi i od vlage i od hladnoće i od čega, onda ja neću kupiti. Ja ne ulazim u to. Dakle, ja ulazim u ono u što vjerujem. Ja uzimam ono što vjerujem. Ako ja vjerujem da meni će ta hrana koristiti, da će ova jabuka meni dobro doći, da će ovo meso biti izvrsno kad ga ispečem, dakle ako ja vjerujem, onda ću ja to kupiti, onda ću ja to uzeti, onda ću ja to pojesti. I ako ja vjerujem da neka kuća, neki prostor, neki stan, neka garsonjera meni tamo odgovara, vidim da je sve lijepo, ako ja vjerujem, ja već vidim sebe, dakle vjerujem znači imati u sebi već viziju onoga što će biti projekt, onda će ja naravno ući u tu kuću, ja ću kupiti. Ako vjerujem da jedan auto je taj jako dobar i meni se čini da mi odgovara i sjedalo i volan i sve, ja ću ga kupiti, ja ću sjesti u njega, ja ću ga voziti. I ako vjerujem da neki grad je tako dobar, da u njemu divno stanovati ili neko selo, ja ću otići tamo i tamo biti. Prema tome, vjera je dakle ostvarivanje nečega novoga. Vjera je ulaženje u neke nove prostore. Samo ako vjerujem da će me susjedi lijepo primiti, ja ću njima pokucati, pozvoniti i ući u njihovu kuću. Samo ako vjerujem da je taj restoran dobar i da je tamo zdrava hrana, ja ću pokucati, ući unutra, sjesti za stol i dati se poslužiti u restoranu sa dobrom hranom. Samo ako vjerujem da je taj liječnik uvijek bio samo dobar, da ljudi kod njega uvijek ozdrave, ja ću ući k njemu, dopustiti da me pregleda, da mi da recept i otići ću kupiti taj lijek i ja ću taj lijek uzeti i ja ću ozdraviti. Dakle, ja vjerujem, čim vidim liječnika, ja vjerujem u zdravlje. I ja naravno zato što vjerujem, ulazim dakle i u apoteku i uzimam to sve skupa u sebe i ozdravljujem. Vjerujem dakle jedno imanje. Ja dobivam to, ja imam. Zato ako pročitate ovaj tjedan, osobito 11. poglavlje poslanice Hebrejima, tamo se kaže u prvom retku, vjera je imanje onoga u što vjerujemo. To je dakle već imutak, to je već da ga imaš. Isus će to reći, kad molite, vjerujte da ste to već dobili i bit će vam. Prema tome, dakle, vjera je otvaranje paketa. Ako ga ne otvoriš, ti ne vjeruješ. Isus, dakle, kad kaže, kad molite, vjerujte da ste već dobili, a mi ne dobivamo, to znači da zapravo tu je to što Isus dao. I nemoj dalje tražiti, to je već tu. Ali ono što mi ne znamo taj mehanizam vjere, izgleda kao da nas niko ne uči što je to vjera. Mi ne znamo otvoriti taj paket vjere i naravno mi ga ne uzimamo, ne otvaramo, u njega ne ulazimo. Zato ništa ne dobivamo. Zato ljudi izlaze iz crkve. A šta će u crkvi kad se tamo ništa ne dobiva? Tamo niko ne zna otvoriti paket. Zamislite samo od 100 krštenih ljudi, jedva i 15 ode nedjeljom na misu. A od 15 pitanja da li oni zbilja vjeruju ili mora ići zato jer se boje pakla. Jer će župnik javno kritizirati. Ili im pak odgovara, sigurno osjećaju iznutra kako ih to hrani i onda zbog toga najviše idu. Ali zamislite, od 100 krštenih jedva 15-ak, 10 da pače. Drugdje u Europi po 2-3. I onda se zamislite gdje smo mi.
Naravno, ako sam bio 10 puta kod jednog liječnika i nikad mi nije dao pravi lijek, nikad nije rekao pravu dijagnozu, neću više k njemu ići. Ja ne očekujem, ja njemu ne vjerujem i naravno da neću doći do zdravlja. Ali ako hoću zdravlje, ja moram tražiti pravog liječnika. To znači, ako ja hoću zbilja primiti onu snagu Isusa Krista, zbilja biti čudesan čovjek, uspješan čovjek, vrhunski čovjek, genijalan čovjek, vrhunski inteligentan, onda ja moram ići i tražiti od Isusa da neki, čekaj, kako se taj paket otvara, daj mi reci Isuse, kako se to tebi vjeruje? Jer to je, poštovani slušatelji, temeljni i najveći problem crkve, temeljni najveći problem svakog čovjeka, ali osobito nas u crkvi. Kad bismo mi samo znali taj paket vjere otvoriti, kad bismo znali samo, kad moliš da to dobivaš, da je to već tu, da samo trebaš ti sad to uzeti, ući u to, joj, što bi, ne bi bilo čovjeka koji ne bi htio biti katolički vjernik. Svi bi jurili, crkve bi nam bile premale. E to je to, poštovani slušatelji, velika stvar, dakle, koja nam manjka i koju moramo polako tražiti. Vjera je, dakle, ulaženje u ono što vjeruješ. To je uzimanje onoga što vjeruješ. To je raspolaganje onim što vjeruješ. To je otvaranje paketa. To je, dakle, obuvanje cipela u koje vjeruješ da su dobre. To je ulaženje u auto i voziš ga zato što je dobar. To je odlaženje ljudima jer znaš da su čestiti, dobri, da će ti posuditi novaca i ne znam ja čega, jabuka, krušaka i ko ješa što trebaš. To je, dakle, ulaženje u tu stvar, zato što vjeruješ da će te onaj čovjek utješiti, zato što vjeruješ da taj Hagio Aseset vrhunski, naravno da ćeš otići k njemu, pokucati i vratiti se zdrav kući. Vjera, dakle, kao ulaženje u stvarnost, moramo o tome jako misliti. Prema tome, vjera nije samo nešto čega se drže vjernici, o ne, vjera nešto što je prvenstveno, čega se prvenstveno drže ateisti. I zato bih broj 5 u to obraćanju vama s vjerom, dakle, tumačenju vjere, broj 5 bih rekao ovo: svaka vjera je očekivanje dobra. Jer ako očekuješ zlo, ne možeš u to vjerovati, od toga te strah. Zamisli samo da počneš misliti da se ujutro, ako večera zaspeš, nećeš probuditi. Uhvatite te skoba i strah i nećeš cijelu noć spavati. Ako ideš ulicom, vidiš nekog čudnog čovjeka, pa pomisliš da to zločeš čovjek, da ti može napraviti neko zlo, strah te uhvati. Ideš u neku kuću, neće dvorište, ono pas laje. Ti gledaš kako zube pokazuje. Ti mu ne vjeruješ. Bježiš od njega. Kaže anegdota kako je upravo izašao čovjek iz kuće i prelazio preko puta, kaže, ali vidi kako u dvorištu susjedne kuće, kaže, gdje je otvorena kapija, vidi kako jedan pas reži, kaže, opasan, zube pokazuje, opasan pas, visok, jak. A čovjek ne usudi se izaći više iz svoga dvorišta. U to, kaže, izlazi jedan dječak, ide putem i prilazi tome psu, ovaj čovjek mu viče, dječače, pazi, taj pas je opasan, vidiš kako reži, vidiš kakve zube opasne, pazi, uješće te. A dječak priđe, kaže psu, potapša ga po glavi i po svemu i kaže, ne, pa to je dobar pas, gledajte. Pas mu ništa ni napravio. Prijatelju, kad ne vjeruješ drugom čovjeku, kad sa strahom prilaziš ljudima, oni postaju zločesti, oni reže na tebe, oni osjećaju da ti misliš da su oni zli, ti u njih utjeruješ zlo na taj način, ti zapravo stvaraš oko sebe atmosferu zla i zapravo tebe hvata strahovit strah, ti se bojiš. Drugim riječima, suprotnost od vjere je strah i suprotnost od vjere je odustajanje od činiti vjeru i ulaziti u vjeru. Zašto ljudi ne mole? Jer se boje prići Bogu. Grešni su i misli, ba bježi, ako počne moliti, Bog će me tresnuti. Zašto ljudi ne vjeruju u nebo? Jer boje se, misle, ne, Bog sigurno misli da će ja opakao, ako ja počnem govoriti o nebu, pa Bog će me kazati, kako smijem govoriti da ja ću ja u nebu. Dakle, ljudi ne vjeruju u dobro. I ljudi ne vjeruju, i mi ne vjerujemo da je Bog samo dobar, apsolutna dobrota. I gledajte, ateist je jednako kao i neznabožac i bezbožac. Bezbožac je naime ateist, a neznabožac je agnostik.
Drugim riječima, dakle, i oni vjeruju, svaki ateist vjeruje da je u restoranu zdrava hrana, svaki vjeruje da će mu cipele odgovarati, da će mu frizer napraviti dobru frizuru, ošišat ga. Svaki ateist i svaki agnostik itekako vjeruje da će sretno stići kući, da će auto stići na cilj kamo ide, da će dobro napisati neku radnju, dobro napisati napraviti neko umjetničko djelo. Svaki vjeruje u dobro. Prema tome, kad vjeruje u dobro, on je zapravo u bitku. A bitak je filozofsko ime za onoga koji je stvoritelj. Sve mogući. Prema tome, dakle, ateist kad vjeruje u dobro, da će biti dobro, da će on uspjeti i u politici i u gospodarstvu, da će uspjeti i u umjetnosti, da će on uspjeti u školi, da će uspjeti, ne znam, sa ljudima, da će uspjeti u svugdje, što god radi, to je vrhunski vjernik. Naprotiv, ako vjernik jedan koji kaže da vjeruje u Boga, a ne vjeruje u nijednog čovjeka, u nijednog političara, u nijednu hranu, ne ide nikud iz kuće, ne vjeruje nikome, on je teški ateist. Biće velikih iznenađenja kad dođemo u nebo. Da će ateisti biti u prvim redovima, a oni koji se tobože nazivaju vjernici negdje od traga, na zadnjim sjedalima. Neće ništa čuti šta se napred radi, šta se jede. Dok dođe hrana do njih, oni će ostati bez nje, nestaće u nebu. Vidite kako da jedan puta prepoznajemo gdje su zapravo prave bolesti duha u čovjeku i gdje medicina mora zahvatiti, medicina duha. Vjera je dakle u biti očekivanje dobra. Ja samo mogu vjerovati kad očekujem da će biti dobro. Tad ja mogu vjerovati, tad ja mogu ulaziti u to, tad ja mogu to činiti, tad ja sam sretan. Ako ja očekujem da ću ja doći u nebo, ma ja ću ovdje raditi svim silama, ja ću voljeti Boga svim srcem, ja ću biti sretan čovjek. Zašto se kršćani ne smiju? Zašto su crkve užasno ozbiljne? Zašto oni su svaki, zašto čak psuju Boga? Upravo zato što oni ne vjeruju u dobro, ne vjeruju da će doći u nebo. Oni stalno vjeruju jer su ili roditelji ili neke druge generacije i svećenika i ne znam predstavnika crkve i obitelji stalno govorili Bog će te kazniti, Bog će te kazniti za ovo, Bog kaže ma grijehe, Bog ne oprašta grijehe. Jadni ljudi su dakle izišli iz vjere. Nije čudo ako izlazi iz crkve, jer očito opasno biti u crkvi. A znate sigurno, poštovani slušatelji, svi ćete vi doći u nebo, ja vam garantiram. Sigurno će doći u nebo. Ja ću reći Isusu iz Nazareta da sam vas ja poučavao na radiju i da vas mora primiti. Budite bez brige. Ajmo večeras povjerovati da je to istina. Zašto Isus kaže apostolima, bit ćete tamo gdje sam ja? Ali time govori nama, ne bojte se, ja sam pobjedio svijet. Dođite svi umorni i opterećeni. Zašto pokazuje kako 10 razbojnika uzima odmah u nebo? Kako neće tebe? Zašto ti ne vjeruješ? Prvo, kako možeš biti vjernik ako vjeruješ u pakao, a ne u nebo? Jer ako vjeruješ u pakao, da ćeš tamo doći, pa čak i u čistilište, ti nisi vjernik, ti si teški ateist. Jer ti tada ne vjeruješ u dobro, nego u zlo. Ili bojiš se zla i zato si nevjernik. O, kad bismo mi imali vjernika, poštovani slušatelji, kako bi naše crkve odjeknule i pjesmom i čitanjem nedjeljnih čitanja i propovjeđu. O, kako bismo bili sretni. I mi bismo išli plešući iz crkve kući svake nedelje. Milina bi bila, tresla bi se naša sela. A ovako? Dakle, time što je zapravo bit vjere dobro, dobrota, a bit Boga je dobrota, Isus kaže, samo jedan dobar, Otac vaš, nebeski. Prema tome, dakle, kada ateist vjeruje u dobro, kad vjeruje da će mu se dobro događati, da će dobro mu uspjeti, da će dobro biti sve s njime, on strahovito vjeruje u Boga. Samo taj Bog ima drugo ime, dobro. I on ne ide na religijske obrede i slično. Ali ako tebi religijske obrede ne vrijede, i ako te one ne čine da ti vjeruješ, nego te još dopače tjeraju od vjere, onda šta ćeš na njima? Tako da upadamo zapravo polako da oni koji su vjernici zapravo su nevjernici, a oni koji su nevjernici postaju vjernici. Kod Isusa je to bilo vidljivo, poštovani slušatelji. Sjetite se samo to da Isus upravo uzima od carinika Mateja. On je bio prezren čovjek, on je bio označen grešnik, to je bio najkorumpiraniji čovjek. Jer upravo njega uzeo da on može biti njegov apostol, dakle jedan od 12. Da ribare uzima, vi znate kako ribari znaju psovati kad ne ulove riba i kad se razderu mreže. Grozno. On baš njih uzima.
Uzima onog razbojnika Bartolomija i tako dalje, koji je bio terorist zapravo ono vrijeme. Koji misli da može terorizmom protiv Rimljana se boriti za slobodu Izraela, uzima njega. I stalno govori da preljubnice, dakle prostitutke, tako reći, preljubnici i grešnici i bludnici i carnici ulaze prije nas u kraljevstvo nebesko. Pa to je strašno. Jer oni uvide da zlo koje čine njih ubija. A mi kršćani kao da to nedovoljno uviđamo. Mi stalno mislimo kad nam se događa zlo da to Bog nama šalje zlo i da moram znat pretrpeti. A to nije istina. Nikto zato što mi govorimo zlo, što mislimo zločesto, što vjerujemo u zlo, odnosno ne vjerujemo u dobro. Ne vjerujemo u dobro. I tada nam se događa zlo. Kad go vjeruješ u zdravlje, ti moraš biti zdravi, ne može bolest dugo ostati uz tebe. I tada tvoja molita naravno uspijeva. Zašto? Pa ti vjeruješ, uzimaš to. Vjera, rekli smo, raspakiranje paketa. I to ćemo naučiti ove godine, hvala Bogu. I napokon, vjera je bit čovjeka. To znači, bez vjere ne postoji čovjek. Čovjek je sazdan od vjere. Čovjek totalno ovisi o stvoritelju, kao malo dijete, mala beba, da tako kažem, što ovisi totalno o svojim roditeljima, o majci. Dijete malo ne može se ni obući, ni nahraniti, ni okupati, ni leći, ni ustati, niti se oprati i očistiti. Ništa, ništa bez majke. Totalno majci ovisi. Čovjek je upravo tako biće. On nije stvorio svijet. On ne može odrediti kad će umrijeti, šta će se s time dogoditi sutra i preksutra, će biti zdrav ili bolestan. Čovjek ne može ništa, ništa, ništa. Ne može se izvući ni od đavoljskih napada, ni od teških rana, niti od nesreća, niti od bolesti, niti od smrti, ništa. On treba stvoritelja svoga kao majku, malo dijete. I zato iskaže, ako ne budete kao mala djeca, onda kada ih je on blagoslivio. Ako ne budete kao ova mala djeca, kao ona nejačat, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Ako ne primite kraljevstvo Bože kao djeca, kaže on, nećete ući u kraljevstvo nebesko. A to znači kad pomisliš, ma Isuse, pa totalno o tebi zavisi, šta ću ja? Ja znam i moje zdravlje, i moje nebo, i moja radost, i moj život, i moj brak, i moja sreća, i moja djeca, sve ovisi o tebi, i moj put kojim idem, ovisi o tebi. Isuse, oslanjam se na tebe. Ja ću tebe, Isuse, zagrliti kao što malo dijete zagrli svoju mamu. E tada počinje novi život, poštovani vjernici. Tad vjernik postaje vjernik. Ali isto tako, ako nisi vjernik, ali zagrliš dobro, vjeruješ u dobro i nećeš više odustati od to da vjeruješ, dobro će biti, uspjeću, kako ne, učinit ću to, napravit ću to, bit će dobro u našem društvu, bit će dobro u Hrvatskoj, bit će dobro u crkvi. Ako to tako vjeruješ, tako govoriš, ti si vrhunski vjernik. Makar se izvana zoveš ateista. Iz toga ćete moći vidjeti, poštovani slušatelji, kako ateizam ne postoji, on ne može postojati. Da je to, ateizam je zapravo proturječje u samom sebi. Proturječje. I smiješno govoriti, ja sam agnostik ili ja sam ateist. Ali eto, ima ljudi koji to misle. Da pače, danas se pišu mnoge knjige kako je bolje ne vjerovati u Boga. Ma šta će ti Bog? Bog je, dakle, rekli su prošli puta, ime za sve religije, za sve bogove i tako dalje. Ali vjeruj da postoji netko koji je dobar tata i da postoji dobrota nekoga i da ta dobrota je ona koja te vodi i da ćeš ti uspjeti u sebi. Tko to ne vjeruje? Prema tome, ne postoji ateist. Pa svaki ateist satkan od vjere i to satkan od vjere u dobro. A dobro nije ništa čime on raspolaže, nego ono u što ulazi. Ne mogu ja sebi načiniti dobro, ne mogu ja sebi napraviti zdravlje, ne mogu ja sebi dati život ni ovdje na zemlji, ne mogu ja sebi odrediti dokle ću živjeti, ne mogu ja sebi dati, dakle, da budem vrhunski. Ovisi dakle o onome što ja uzimam. Ne mogu ja sam u sebi napraviti hranu, ne, ja ju moram uzeti sa stola. Ne mogu ja sam u sebi, u svome trbuhu napraviti odijelo, da tako kažem paradoksalno. Ja to mogu samo uzeti sa stolice iz ormara i obući. A upravo je to, dakle, ono, dobrota je nešto što ja trebam uzeti. Vidite, poštovani slušatelji, zapravo, ako hoćete slikovito, zlo, to je kao more. Ti se topiš jer ne znaš plivati. A kopno, to je dobrota, to je ono dobro koje trebaš stići. Plivaj, da je viči i tako dalje, da stigneš na dobro. Gledaj na kopno i dok ga gledaš, ti ćeš stići na to kopno. I kad stigneš na kopno, znaš, ti si spašen. To je dobrota.
Dobrota je dakle ono kopno gdje si siguran, to je lađa u kojoj si ušao, to je čamac u kojoj si se spasio, to je onaj lijek koji te spasio. Dobrota je dakle ono što te od svakog zla oslobađa.